Gospa neće ostati ni gluha, ni slijepa, ni tvrda srca. Jer to ne bi bila Gospa, ona Gospa koju je Bog sam kao uzor čovjeka stvorio da bude bešika, da bude kolijevka nikoga manjega nego samoga njegovoga sina. Ta najdivnija predstavnica ljudskoga roda jest i danas najmoćnija naša zagovornica kod njezinoga sina i Božjega sina Isusa Hrista. To svako od vas zna i zato vam zahvaljujem, dragi roditelji, da tako poučavate i svoju djecu. Kako mi je srce plakalo i pjevalo u isto vrijeme kad sam vas gledao iz auta, nisam mogao vas nikako maknuti kad je papero naprijed sjedio, pa onda, a ja vam sedio reći, dragi oče, draga majko, hvala ti što nosiš svoje dijete u naručaju i ovdje za vratom i penješ se, kud se penješ? Penješ se prema nebu, to je tvoj put i ti vodiš svoje drago dijete i unuče tim najispravnijim putem. A zašto je to ispravan put, najispravniji put? Zato što je put pokore, put križa. Put spasenja ljudskog roda, kako ga je i osmislio, i zamislio, i ostvario sam utjelovljeni Bog.